Širokom Brijegu u svibnju mjesecu 1991. godine, kada je srbočetnička armada pokušala preko ovog područja prodrijeti unutrašnjost Hrvatske te zaposliti vitalne objekte i u samoj zapadnoj Hercegovini. No u tome ih ispriječio odlučni narod ovog kraja koji se od tog dana, znajući što ga čeka, sprema za rat. Odličan, super cipele, super izbor za novorođenčad. I nakon nepunih godinu dana od zaustavljanja četničkih tenkova dogodilo se ono za što se ovaj narod i pripremao. Točno 7. travnja 1992. godine u 6 sati i 20 minuta srbočetnički zrakoplovi su svirepo bombardirali samo središte Širokog Brijega, gađajući kao obično civilne ciljeve onako kako samo oni to znaju. I od tog dana na ovim područjima počinje pravi rat. Područje općine Široki Brijeg kao i područje koje nadziru postrojbe Hrvatskog vijeća obrane Širokog Brijega sa sigurnošću se može tvrditi da je jedno od najvatrenijih bojišta na ratom zahvaćenom području Herceg Bosne. To možemo potkrijepiti podatkom da je do sada na ovo područje palo preko 200.000 raznih projektila. U isto vrijeme redali su se zračni napadi jedan za drugim, ukupno 16 raketiranja iz zraka gdje smo od četničkih zlikovaca dobivali poklone u obliku 22 bombe krmače, 10 kazetnih bombi te bezbroj drugih projektila koje su četničke pičurine bile namijenile civilnom pučanstvu. A da nisu birali ciljeve pokazuje i podatak da je od prvog zračnog napada smrtno stradalo 6 civila mještana Širokog Brijega, te više njih ranjeno, a o materijalnoj šteti skoro je nemoguće i govoriti.